Još jedan divan dan u našem mjestu, a i ovog jutra dan počinjem slično kao i zadnjih nekoliko mjeseci. Ovo što ću upravo konzumirati je smjesa čuvarkuće i meda koju sam pripremila nedavno. Čuvakuću sam dobila od svekrve moje sestre, a usput mi je dala nekoliko da posadim, uporedo sa nekoliko svojih koje sam imala, kao što ste mogli vidjeti u prethodnim videima. Zadnjih nekoliko mjeseci vrijeme prije kafe i doručka koristim kako bih prvo konzumirala tu smjesu. Osim toga, u jutarnju i večernju rutinu sam uvrstila šolju čaja od vrgute sa manjim prekidima, a tokom cijelog dana pijem vodu u koju sam iscijedila sok od pola limuna. Moj doručak se često sastoji od nekoliko voćki ili obične povrtne juhe, a nekada to znaju biti i pahuljice s mlijekom. Svog omiljenog napitka kafe se još uvijek nisam odrekla, ali pijem je u mnogo manjim količinama nego prije. Ovog jutra uživam gledajući vlogove, između ostalog kao što je i ovaj kratki vlog moje sestre Džane. Divno je dekorisala dom. Nakon pauze ću završiti video, a poslije toga obaviti nekoliko svakodnevnih obaveza. Danas za jedan od naših obroka pripremam domaći hljeb i povrće iz našeg vrta.
Naredni dan na gradskoj pijaci smo pronašli dugo željeni sklopivi vrtni namještaj iz Ikee. Bili smo očarani našim slučajnim pronalaskom. Iako će biti potrebno malo duže vremena prije nego li postavimo balkonsku ogradu i obavimo druge vanjske radove na kući, omiljeni vrtni namještaj za naš balkon je spreman. S obzirom da narednih dana najavljuju još hladnije dane, odlučili smo da danas počnemo unositi dio naših biljaka u zaštićen prostor. Osim toga, bit će potrebno zaštititi neke biljke tokom ovih dana. Tu je i cvekla koju treba pokupiti, celer, vlasac. Iskreno se nadam da ćemo uspjeti sve to odraditi na najbolji mogući način. Cvekla iz vrta kod starog doma čeka slobodan dan za pripremu zimnice. Repu i kilerabu ću spremiti u zamrzivač čim pronađem slobodnog vremena. Upravo se spremam za čupanje cvekle iz našeg malog povrtnjaka iza kuće, a nakon što se Armin vrati, unijet ćemo dio biljaka, malčirati dio povrtnjaka otpadom od povrća i pokošene trave i obaviti još drugih sitnih poslova. Nekoliko ljudi me pitalo, a zašto će vam koristiti onolika količina cvekle? To je jedno jako smiješno pitanje za ljude koji vole povrće, radove u vrtu, cvijeće i biljke uopšteno. Nije svaka godina rodna kao prethodna. S obzirom na to, trebamo koristiti onu koja je rodna na najbolji mogući način. Moja porodica i ja smo veliki ljubitelji salate od cvekle koju godinama pripremam na jedan način i ne mijenjam. Recept možete pronaći na mom kanalu na jednom od starih videa. Osim toga, toliki smo ljubitelji cvekle da za obrok često konzumiramo po 2 tegle, a između ostalog često i poklonim dragim ljudima dio od onoga što pripremam za nas.
Ovdje na ovom mjestu je cvekla malo sitnija, tako da ovdje na ovom mjestu sigurno neće više biti njeno mjesto u vrtu. Ali zato sam tu uspjela uzgojiti moje prve šparoge i nadam se da ću ih uspjeti sačuvati preko zime. Vrijeme je da očistim cveklu, a njeno lišće ću iskoristiti kao malč u ovom dijelu vrta. Nakon što sam završila čišćenje cvekle, nisam imala vremena pronaći neke informacije o mojim prvim šparogama, da li ih je potrebno skratiti, pa ću ih sada samo malo okopati i malčirati. Želim posaditi crveni luk s nadom da neće propasti preko zime, nakon što ga malčiram i prekrijemo agrofolijom kako bi u proljeće imali berbu mladog luka za salatu. Iskreno se nadam da ću uspjeti u svom naumu. Isto tako ću posaditi nešto luka u posude ispod balkona i na isti način zaštititi možda i nekim melonom. Presadit ću lasac u dublju posudu, a jedan dio ću posaditi u kutak u vrtu.
Lasac ću također orezati kako bih ga mogla osušiti za korištenje. Orezat ću i nekoliko listova blitve koju često koristim u čorbama, ali i salati koju baš volim. Celer je omiljeni začin mog muža i orezat ću i njega kako bih ga spremila u zamrzivač, a nešto za sušenje, iako ga skoro cijele godine imam u vrtu, ali nikad se ne zna. Dio celera koji je promijenio boju ću također isjeckati i iskoristiti za malč.
posudama ispod balkona sam također posadila crveni luk, zelenu salatu i rukolu. Prekrila sam lišćem, a najvjerovatnije ću i agrofolijom, možda čak i najlonom, dok još malo istražim. Nadam se da neću zakasniti. Ladolež uz našu drvenu garažu koji je posađen u ove saksije je završio svoju sezonu. Pelargonije ćemo unijeti u zaštićen prostor, dok će ladolež još malo pričekati da prikupimo sjeme za narednu sezonu. A nakon toga će nadzemni dio biljke završiti najvjerovatnije u malču. Kao što već rekao, danas unosimo samo dio biljaka. Imat ćemo još jedan dan posla oko unošenja svih biljaka, dekoracija i vrtnog namještaja, a osim toga sve te biljke treba očistiti i moraju pronaći svoje mjesto u našem prizemlju sve do proljeća. Tu su i neke biljke koje ostaju vani i koje je potrebno zaštititi, jer nikada se ne zna koliko će jaka zima biti.
Dok sam oprala celer i blitvu, pripremila večeru, neko je to vrijeme iskoristio za kratko spavanje.